Svaka ljubavna veza, svaki brak, kad tad dođu do problema. Stvar koja je u ljudskoj povijesti spasila najviše brakova i ljubavnih veza je cvijeće. Zato smo ponovno na odjelu cvijeća i s nama je tu Sandra. Bok, Sandra. Bok. Evo, Sandra, reci, što trebamo paziti kod kombiniranja cvijeća? Kod kombiniranja cvijeća trebamo najviše paziti na njihovu potrebu za vlagom. Ovdje imamo primjer gdje je kombinacija s biljem koji treba više vlage i ovdje koje treba manje vlage. Dobro, što smo ovdje kombinirali? Znači, kombinirali smo hortenziju koja izrazito voli vlagu, te bršljan koji isto tako može podnijeti toliko vlage i sezonsko cvijeće kao što je vodenika ovdje. To znači njih se treba zalijevati koliko? Svaki dan i potrebno ih je staviti u sjenu. Dobro, a ovdje je kombinacija? Biljaka koje zahtijevaju manje vlage. I oni mogu ići na sunce? Mogu, tako je. Znači ovo možemo otići na more i ostaviti ga nezaliveno koliko, 15-20 dana? A ne baš toliko, 10 dana sigurno. Radili smo kombinaciju? Znači ovaj viši grm koji je osmantus, te niže biljke kao što su sedumi, prkosi i čuvarkuća. Dobro. Sigurno imaš naše muškarce koji imaju problema sa zalijevanjem neki trik iz rukava. Tako je, za bolje zadržavanje vlage možemo koristiti kao drenažu pijesak, te zemlju sa perlitom i zeolitom. Sandra, reci nam, što je ovo kamenje? Je li ono tu samo zbog dekorativne svrhe ili? Osim što je dekorativno, koristi za bolje zadržavanje vlage u zemlji, odnosno supstratu. Ali ovisi o tome koliko veliku teglu imate. Ako želite nešto manje bilja i imate osjećaj da je tegla prazna, možete ju potpuniti s tako nekakvim bijelim kamenčićima. Dobro, ali to ne znači da možemo natrpati kamenje i ne zalijevati cvijeće 2 mjeseca? Ne, ipak ne znači. Ovi savjeti koje smo danas čuli jednako vrijede za biljke u teglama kao i za one u vrtu. Jer kao što stara izreka kaže, nikad ne idite liječniku čije su uredske biljke uvenule.